Dekadske razlomke zapišimo u obliku decimalnih brojeva. Po broju nula u nazivniku zaključujemo koliki će biti broj decimala u decimalnom zapisu. Ovdje u nazivniku 10 imamo jednu nulu, znači bit će jedno decimalno mjesto. Nula točka 3. 500 imamo dvije nule, pa ćemo imati dva decimalna mjesta. Sedamnaest stotina, isto imamo dvije nule, pa ćemo imati dva decimalna mjesta. Znači, 1, 2 i dodamo nula koliko nam treba.